Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u prvi ovotjedni dnevni divan. I danas ćemo divaniti o zanimljivim temama. Imamo zanimljive goste, kao i uvijek. Pridružite nam se i u ovoj emisiji. Zatvoreni dio Vinkovačke tržnice otvorio je svoja vrata kupcima. Zajednički je to projekt Ministarstva regionalnog razvoja i grada Vinkovaca uz potporu Gradske agencije VIA vrijedan oko 1 milijun eura. Štandove s voćem, povrćem i mliječnim prerađevinama obišao je ovih dana i vinkovački gradonačelnik. Od ove subote građani kupuju i trže i na zatvorenom dijelu Vinkovačke tržnice. Iako štandovi nisu bili dupkom puni, u ponudi je bilo svega, od voća i povrća do jaja i sira. Ovako će biti i dalje, za sada samo srijedom i subotom, no gradske vlasti se nadaju da će kao i u drugim velikim gradovima kupnja na tržnici zaživjeti preko cijelog tjedna. Ono što je važno da smo dobili konačno kao drugi gradovi zatvoreni prostor koji će biti grijan, koji će u zimi biti prostor u kojem se može boraviti, u kojem se može i podružiti jer imamo jedan mali ugostiteljski objekt. Evo, mogu reći da je ovaj projekt jedan od rijetkih u kojima nismo imali baš prevelikih problema. Sve se nekako rješavalo u toku samo provedbe projekta. Iako su svjesni da je dio prodavača još skeptičan oko prelaska s otvorenog u zatvoreni dio tržnice, iz grada pozivaju sve prodavače da se prijave za svoj štand prije zime. Jer kada ona pokaže zube u tom grijanom prostoru, možda više neće biti mjesta. Naravno, sve što je novo, možda je ljudima malo i skeptično. Jer znate, kada dođu i malo hladnija vremena, onda će željeti vjerojatno svi ovdje biti, a u tom trenutku, nažalost ili na sreću, neće biti prostora za sve. Kako bi dodatno popularizirali ovaj dio tržnice, grad subvencionira i dio cijene najma štanda. Poručuju, cijene su inkubatorske. Ovo su napravili grad Vinkovci jednu krasnu subvenciju prema OPG-ovcima. Sada vam je jedna klupa i 1 euro mjesečno. To je ove godine. Sljedeće godine bude 15% cijene, treće 25%, četvrte 50%. Tek u petoj godini plaćaju onu 100% cijenu. A prodavači oko novog prostora podijeljeni. 10 godina sam tamo, a ovdje evo ne sviđa mi se uopće. Prvo, nema ljudi, ni ne znaju da je ovo otvoreno, onda prostor je kakav je, nije ni pregledno ni ništa. Jako je lijepo i mislim da će opstati, pogotovo preko zime. Šta ja znam, tamo nam je bilo drugačije. Narod se više kreto i sad kako će biti. Unatoč skepticizmu prodavača, kupci su mahom zadovoljni. Smatraju kako bi zatvoreni dio tržnice trebao raditi sve dane u tjednu. Lijepo je. Ima sve da se može kupiti, pa sam zadovoljna. I mliječni proizvodi i povrća, pa će nam biti zimi ljepše. Voljela bi da radi svaki dan, jer uvijek nešto treba od proizvoda. Dobro je, nije loše. Fino bi bilo da, ta ideja, međutim, kome prodati, šta, kako, svaki dan. Jer iskustvo svakodnevne prodaje i kupovanja na tržnici odlika je uglavnom velikih gradova. Stoga ostaje za vidjeti hoće li takvu naviku usvojiti i Vinkovčani. Poštovani gledatelji, nastavljamo sa dnevnim divanom. Zadovoljstvo mi je predstaviti moje prve današnje gošće. S nama je dakle Tihana Fiolić-Lovrić, ona je voditeljica sportskih aktivnosti Konjičkog kluba Satir, a s nama su i dvije članice, Ivona Milinković i Tija Lovrić, a one su obje licencirane natjecateljice za preponsko jahanje. Dobar dan i dobro mi došlo u dnevni divan. Dobar dan. Evo, ja se nadam da sam dobro predstavila. Dakle, jahanje, jedan sport koji svi mu se dive ovako iz daleka, no rijetko tko ga poznaje. Pa evo, možda za početak da malo kažemo koliko dugo djeluje Konjički klub Satir za one koji ne znaju i što, čime se svi bavite. Znam da imate puno aktivnosti. Pa evo, za one koji ne znaju, a vjerujem da ih možda i nema toliko puno, s obzirom da smo mi klub koji evo ove godine puni 20 godina djelovanja na području našeg grada i time smo izuzetno smo ponosni na taj podatak. S obzirom da 20 godina mi u stvari kontinuirano djelujemo i naš rad nikad nije imao nikakve prekide. Dapače, širimo se, potičemo
mlade jahače, mlade sportaše, rekreativno jahanje, terapijsko jahanje, tako da klub se svime time konstantno bavi evo, kroz sav ovaj period od osnutka. Koliko ste zadovoljni prepoznatljivošću u javnosti, u lokalnoj zajednici? Znam da često surađujete i na brojnim manifestacijama i u različitim događanjima u gradu. Pa, jesmo, mislim, ne mogu reći da nismo zadovoljni. S obzirom da smo mi mala sredina, znate kako je to, svako svakog zna. I mi smo djelovanjem u zajednici, ja bih rekla, dovoljno, mislim, i prepoznati i mogu reći da jesmo zadovoljni. No, međutim, uvijek to može i bolje i više. Kad pričamo na nivou države, zaista ima jako puno klubova koji se bave i sličnim aktivnostima i sličnim djelatnostima, tako da na tome treba još raditi definitivno. A sad ću pitati moje mlađe gošće. Tija, reci mi, kako si se ti počela baviti jahanjem i zašto baš jahanje i što je to toliko lijepo u tom sportu? Pa jašim od svog rođenja. Mislim, prije bih rekla da sam ja prije pražila nego prohodala. Volim konje. Odlučila sam se za jahanje zato što sam cijeli život odrasla s njima i volim ih i uvijek su bili tu kad su mi trebali i tako sam počela jašiti i evo, sada već planiram neka natjecanja, jašim, treniram svakodnevno. Što to znači kada kažeš da su uvijek bili tu kada su ti trebali? Znači da osim što se naravno vi svi u konjičkom klubu brinete o konjima i na tome radite, dakle od samog polaska i svi oni koji dolaze u konjički klub izuzetno vole konje i brinu se o njima, ali što to znači da su bili uvijek tu za tebe? Pa to znači kad bi ja bila tužna, uvijek bi došli tu, dali bi mi da ih pomazim, volili bi se maziti sa mnom. Jednostavno znaju kad sam kako raspoložena i kao da znaju šta mi treba u tom trenutku i kako se trebaju ponašati. Ivona, slažeš se ti s ovom konstatacijom. Kako je tvoje iskustvo? Kada si ti počela jahati i kako je došlo do te ljubavi? Pa isto tako kao i ti. Znači, moj otac od rođenja ima konje i nekako tu ljubav je prenio na mene i odlučila sam zapravo probati taj sport. I kada me Tihana uputila u to svega, zainteresirala sam se i krenulo je. Eto tako. Što to sve znači? Što treba, na koji način se kreće? Kako po prvi puta netko danas, tko nas gleda, tko želi možda se baviti ovim sportom, kakve bi bile preporuke? Na koji način početi? Prvo, možda da vidi želi li zapravo to. Je li ima li dovoljno vremena za to? Je li ima ljubave prema konju koju može prenijeti? I je li on može odraditi to sve? Je li spreman za tu veliku odgovornost? Različite su discipline. Kako se vide predispozicije u budućim jahačima? I vide li se, mogu li se vidjeti, ima li dakle, osoba koje jednostavno možemo reći da su stvorene za jahanje? Pa evo ovako, znači prvo, prije nego što se određeni jahač pomisli uopće baviti nekakvim sportom u konjaništvu, odnosno jednom disciplinom sporta, jer konjički sport se sastoji od više disciplina. Mi smo nekako najnakloniji preponskom jahanju. Ja mislim da svaki taj jahač bi prvo trebao proći kroz jedan klub koji mu nudi nekakvu školu jahanja, odnosno nekakvu edukaciju kao uvertiru u taj sport, a onda tek možda, ukoliko nema vlastitog konja koji bi trebao biti sportski konj, ne može biti bilo kakav konj, onda se tek eventualno odlučiti na kupnju nekakvog vlastitog konja i bavljenje sportom, ukoliko se vidi da zaista to za njega je. Kako prepoznati? Jednostavno kroz rad. Postoji i jedan dio koji se zove talent, gdje zaista bi trebali jahači imati zrnku talenta, no međutim rad i svakodnevno treniranje, povezanost sa konjem i u ostalom briga o konju i dobar konj.
I dobar konj, da, na kraju krajeva nije to jeftin sport. Dakle, nije baš jeftino baviti se s konjičkim sportom. Nimalo. Konjički sport smatram da je jedan od najskupljih sportova zaista koji postoji, samim tim što uključuje i još jedno živo biće, a to je konj. Kad pričamo o sportskim konjima, to je znači cijena, odnosno vrijednost sportskih konja je, mislim da je ne možemo sad reći ni jednu cifru, jel? Pogotovo te discipline koje su zastupljenije u svijetu, preponski sport, dresurno jahanje i tako dalje. U Hrvatskoj takvih konja puno ni nema koji zaista toliko puno vrijede da se mogu, natjecati na najvećim nivoima tog sporta. Mi smo negdje, ja bih rekla, sad govorim na nivou Hrvatske, negdje pri dnu. Što se tiče svijeta. Dakle, možemo reći da je to pomalo elitistički sport, no vi s druge pak strane pokušavate usaditi ljubav prema konjima svima. Dakle, znamo da se bavite i humanitarnim radom i jahanjem. Dakle, bitno je konje približiti svima. Konje su izuzetno plemenite životinje i važno je stvoriti tu nekakvu vezu između konja i jahača. Je li to uvijek tako i na koji način vi to pokušavate postići sa svojim jahačima? Pa evo ovako, znači mi, kod nas nema diskriminacije. Znači svako dijete, svaki jahač koji dođe, mi ih sve gledamo istim očima. Isprofiliraju se jahači, evo poput recimo Ivone, Tije, koje su zaista zagrizu za to i onda ih to vodi u taj nekakav sport. Jel? Na način da jednostavno posvećujemo pažnju svim jahačima jednako i pokušavamo izvući od njih ono najbolje što možemo u tom trenutku dobiti, naravno sa mogućnošću nekakvog napredovanja. Ivona i Tija su zaista vrijedno i marljivo radile svih ovih godina koliko se bave jahanjem i samim tim smo evo i došli da je Ivona bila na svom drugom turniru sad u Zagrebu koji je bio protekli vikend. A prije toga su obje 2.10. položile i natjecateljsku licencu i time su si u stvari otvorile ulaznicu za konjički sport jer bez toga ne ide. Jednostavno moraju zadovoljiti te nekakve kriterije da bi se mogle natjecati u sportu. Evo onda idemo krenuti od početka. Dakle, spomenuli smo licencu. Na koji način se ona dobija i kako to izgleda? Koliko traju pripreme za licencu? Kako ide cijela procedura? Pripreme za licencu traju prilično dugo. S tim da morate naravno trenirati i konja i jahača. Ukoliko sve ide po planu, može se doći do toga prilično brzo, ajmo reći u nekakvom određenom vremenskom periodu od nekoliko mjeseci, no međutim taj jahač se mora godinama baviti jahanjem. To ne može naučiti preskakati prepone za 2 mjeseca. Mora biti prije isprofilirani jahač bez nekakvog sporta, da to tako kažemo, a onda nakon toga slijedi baš pripreme za sami, u ovom slučaju, preponski sport. Jel? Njih obje jašu već dosta dugo godina i samim tim smo unazad, ajmo reći, godinu dana ih pripremali za polaganje natjecateljske licence. S tim da su prije toga bile, ajmo reći, gotovi jahači. Jel? Ivona, kako je trajala priprema? Kako si ti to shvatila? Na koji način si ti pristupila tome? Kako je izgledao jedan tvoj dan? Koliko često si morala jahati? Evo, malo opiši nam cijeli proces. Dakle, do samog odlaska na polaganje licence. Pa morala sam svaki dan ići na jahanje. Kiša, snijeg, bilo vjetar. Svaki dan sam morala ići pripremati kobilu. Bilo je naporno jako, ali eto, uspjele smo i savladale smo znanje i svega i na kraju nas je Tihana ovoga pripremila za sve cijelo i uspjela smo položiti. Tija, kako je izgledala tvoja priprema? Samo kažeš, odrasla si uz konje, no pretpostavljam da je ovo na jedan način novi izazov. Dakle, kada ideš polagati licencu, što sve moraš imati na umu?
Pa uvijek postoji novi izazov u jahačkom sportu, uvijek postoji u preponskom sportu, svaka nova prepona, svaki novi početak. Kao i Ivona, ja sam s njom svaki dan morala jašiti. Bilo je naporno sve te obaveze u jednom danu obaviti, ali isto smo tako uspjeli. Bilo je i potrebno naći dobro konja koji će se i meni biti dobar, ko će biti, ko će moći to isto sa mnom sve proći i ko će moći taj zadatak obaviti. I kako je izgledao sam dan polaganja licence? Koliko je bilo uzbuđenje? Kada kreće to? Kada morate biti tamo? Pretpostavljam da je to dugotrajan proces. Morate doći s konjem tamo cijelo vrijeme na hipodrom, pripremiti sve to. A s druge pak strane, paziti i na konja, ali i na sebe. Pa ja i Ivona smo zajedno išli svaki dan u Osijek. Dizali smo se otprilike oko 7 ujutro. Bili smo tamo cijeli dan. Jašili smo. Prije toga je bilo 2 davna jani trening. A onda je u ponedjeljak bilo polaganje. Ja i Ivona smo jedva čekale taj dan. Bilo je i nervoze i uzbuđenja i svega. I uspjeli smo. I kako to onda izgleda kada krene ocjenjivanje? Evo, možda, da li je to ocjenjivanje? Na koji način izgleda polaganje licence? Po meni jako nervozno, zato što moraju ispitati vaše znanje i ako malo zeznete, možda neku grešku uzmu u obzir i tako. I onda moram se skolirati da ne bi pogriješila, moram paziti na konja da bude sve u redu, da bude sve precizno i moram skroz paziti. Paziti na sve, a tu je naravno i trenerica, tu je naravno i cijeli tim koji pazi da sve dobro prođe. Koliko onda, rekli smo, dakle, bez licence nema nastupa i to je jako važno. A zašto je važno? Važno je zato što ste branili boje grada Vinkovaca na turniru koji smo spomenuli. Naravno, bez licence nema natjecanja. Ja nisam nimalo sumnjala u cure, ja sam znala da one to mogu. Kao što je Tija rekla, treba se potrefiti i konj i jahač da bi to sve funkcioniralo. Mi smo zaista radili na tome i nisam sumnjala da će njih dvije to položiti. Nakon toga je slijedio turnir na kojem je Ivona nastupala. Zašto nije Tija? Možemo kratko o tome. Tija ima mladog konja koji ima 3,5 godine. Znači, postoji kriteriji za jahače, a postoje kriteriji i za konje. Konj i jahač su tim. Njezin konj ima 3,5 godine. On je tek nedavno počeo aktivno raditi, da tako kažemo, trenirati. I on prije 4 godine jednostavno ne može nastupiti, ne može izaći na turnir. Tako da Tija, evo, još mora čekati 2 mjeseca dok njezin konj u stvari ne bude spreman. Ona je spremna, ali konj nije u ovom slučaju. Ne fizički, nego jednostavno nije dovoljno star. Kod Ivone se potrefilo, Ivona ima dovoljno staru kobilu. Ona je bila spremna i nju smo izveli, evo, na prvi turnir. Odnosno, to je njoj bio drugi turnir. Ona je na prvom turniru bila u 7. mjesecu u Osijeku, na kojem je ona mogla nastupiti samo na preponama visine 60 cm bez natjecateljske licence. To je dozvoljeno pri Hrvatskom konjičkom savezu, s tim da onda uz nju u parkuru koji se skače sa preponama mora biti prisutan trener. Kad jahač ima natjecateljsku licencu, ona može sudjelovati na svim visinama prepona za koje se smatra spremnim, taj i jahač i konj, jel' tako? I evo da pitamo Ivonu, kako je bilo na turniru, kako je bila konkurencija? Vidimo i neke rozete. Malo nam ispriče što se dogodilo. Pa, evo, osvojila sam rozete na visini 60, prošla sam čisto. Tihana me baš pripremala za to i konkurencija je bila prilično jaka. Bila sam nervozna, ali uz hladnu glavu i odličnu kobilu uspjela sam odskakati. Vrijeme nam
na zadnjem baš i nije bilo najbolje, ali uspjele smo odraditi i to. Nije bio čist rezultat, ali dobro, uspjele smo. Dakle, tu se radi o preponskom jahanju. Možda malo da pojasnimo našim gledateljima kako to ide, kako to izgleda. Dakle, tko sve može, koliko su prepone, evo ja kao laik neću, prepustit ću vama da to objasnite. Kako to ide, evo čuli smo, dakle, bez licence ne može preskakati određene visine, mora imati pratnju. Kakva je tu situacija? Situacija je takva da u Hrvatskoj, znači, mi skačemo prepone od visine 60 cm pa nadalje do nekih 145 cm visine, s tim da su to zaista moraju biti i elitni konji i elitni jahači kojih je u Hrvatskoj malo. Ajmo reći da smo mi negdje na ovom srednjem nivou. A jahači početnici, oni uvijek kreću od početka, odnosno od manjih prepona, gdje naravno težimo ka većem. Svaka visina naravno nosi i boljeg konja i bolje treninge i na kraju krajeva i bolje uvjete. Znači, da bi se vi bavili preponskim sportom, prvo morate imati dobrog konja, zaista dobrog konja, koji će sve to tolerirati, koji će biti dobro školovan i koji će na kraju krajeva iznijet jahača kroz cijeli taj, ajmo reći, turnir, odnosno natjecanje. Kad jahači kreću u preponski sport, nema tu preskakanja stepenica. Znači, kreće se od najmanjih visina. Bio to poni jahač, evo ti ja recimo sad, ona će krenuti sa tim svojim ponijem. Oni kreću od početka, bez obzira što bi recimo mogli skakati prepune visine 90 cm ili metara. Uvijek se kreće od početka. Znači, 60, 80, 90 i tako dalje. Kad se prođe parkur, kad se prođe nekoliko parkura čisto, bez greške u tim manjim visinama, onda odlučujemo da li je i konj i jahač spreman za veće visine. Kod većih visina prepona su parkuri i teži i kompliciraniji i nije baš tako jednostavno. To zvuči, kad neko kaže parkur visine 90 cm. To nekome zvuči ono, ma šta je to? Ali međutim, u principu da. Međutim, vi kad dođete pred tu preponu, ona vama izgleda kao da ima 3 metra, a ne 90 cm. Prema tome, to je jako zahtjevno, jako naporno. Konj i jahač moraju biti u izuzetno fizičkoj spremni, moraju biti zdravi. Prvenstveno, konj mora biti izuzetno zdrav, znači ne može biti apsolutno nikakvu manu, ne smije imati da bi on to mogao zajedno sa svojim jahačem odrađivati. I evo, u svakom slučaju, vrijeme nam leti. Zanimljiva je ovo tema i naravno ostavit ćemo otvorenu pozivnicu da nam dođete opet u dnevni divan. Čestitke naravno na uspjesima i na položenim licencama i na osvojenim rozetama i naravno želim vam puno uspjeha i dalje. Ja vjerujem da će biti još puno zanimljivih turnira, a mi ćemo pratiti i približavati našim gledateljima ovaj lijepi sport. Hvala vam lijepo pa što ste mi bile današnje gošće i dođite mi opet. Hvala vama na pozivu. Evo, ja bi samo, ako mogu, sekundu iskoristila priliku da mi bi trebali 4. ili 5. 11. bi organizirali polaganje jahačke dozvole kod nas na klubu. Pa evo, ovim putem pozivam sve koji žele to vidjeti. Nek dođu na naš klub pa će vidjeti kako izgleda u stvari polaganje one početne stepenice, a to je jahačka dozvola nakon koje ide natjecateljska licenca. Jel? Pa evo, svi koji su zainteresirani, slobodno nam se pridruže i dođu. I izvrsna prilika, dakle, biti na svježem zraku i družiti se s konjima i zanimljivim ljudima. Hvala vam lijepo još jednom i dođite mi opet. Hvala vama na pozivu. A mi, poštovani gledatelji, nastavljamo dalje. U Vinkovcima je održana biciklijada pod nazivom Jesenski džir. Riječ je o biciklijadi ne natjecateljskog karaktera za građane i rekreativce u organizaciji Vinkovačke turističke zajednice i grada Vinkovaca. Na startu se okupilo 100 sudionika. Na Vinkovačkom korzu danas je bilo živo, ali šareno. Upravljajući biciklima najrazličitijih boja i modela, građani i građanke svih dobi okupili su se u središtu Vinkovaca, očekujući start ovogodišnje jesenske biciklijade. Svi do jednog, od najmlađih do najstarijih, željno su čekali početak.
početak opuštene vožnje 9 km dugom dionicom kroz grad. Pa volim voziti bicikl inače, onako jako. Ipak, bicikl vozi samo po cesti. Brdske ga staze manje zanimaju. Samo cestovno, onako. Brdske je onako, lila. A s njim se slaže i većina onih koji su se danas sa svojim biciklima pojavili na startu utrke pod nazivom Jesenski džir, čiju organizaciju potpisuju Vinkovačka turistička zajednica i grad Vinkovci. Nas radi ovako velik broj prijavljenih za ovu jesensku biciklijadu, za Jesenski džir. Imali smo 250 online prijava i još nekih stotinja koliko sada imamo na spisku ljudi koji su se evo danas prijavili, koji nisu uspjeli ranije. A baš ove subote u gradu je bilo pregrš sportskih zbivanja, od međunarodnog jiu-jitsu turnira preko turnira u judu pa sve do ove rekreativne biciklijade. Vinkovčani su dokazani ljubitelji sporta. Pa jesu Vinkovci, su grad sporta, nije to samo kultura, najstarije naselje u Europi, ima tu puno više od toga i evo to se danas pokazalo. Jedna je vrlo aktivna sportska subota u Vinkovcima. Pa je među ponuđenim aktivnostima, vjeruje Matković, svatko mogao pronaći nešto za sebe. Od onih koji se aktivno bave sportom i bore za medalje, pa do onih koji znaju da je rekreacija put do zdravlja i dugovječnosti. Nije na tjetetskog tipa ova biciklijada, nego evo malo džiramo se okolo, oko grada, preko Sopota i evo do motokluba. A start za početak vožnje gradom označuje sam gradonačelnik Ivan Bosančić. Jedan prekrasan jesenski dan, ne možemo ga ni nazvati jesenskim jer listopad je već odmaknuo, a imamo prekrasno vrijeme. Bosančić je napomenuo i kako ova biciklijada postaje tradicionalna, namijenjena svima koji vole rekreaciju. Zabava za nas, obične građane koji nismo do kraja sportaši, ali u svakom slučaju znamo se družiti, znamo provesti lijepu subotu na zraku. Rekreacija smatra pola zdravlja, pravi recept za sreću i dobro raspoloženje. Jer sport nema alternativu. I za naše zdravlje, za jedno dobro raspoloženje i za druženje, sport je najbolji. Kad trenirate li vi isto, gradonačelniče? Pa, reći ću samo da treniram. Bosančić je pozvao sve građane da se odazovu na ovakve sportske događaje, uz nadu da će sudionika iz godine u godinu biti sve više. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje. Zadovoljstvo mi je predstaviti i moju sljedeću gošću. Dakle, to je Marija Lišić-Drmić. Ona je pročelnica upravo odjela za turizam i kulturu grada Vinkovaca. Dobar dan i dobro mi došlo u Dnevni divan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, za početak, danas smo imali jedno veliko zanimljivo događanje u gradu Vinkovcima na kojem si sama bila. Možeš nam malo prenijeti dojmove. Dakle, započeo je mjesec Hrvatske knjige i to ni više ni manje nego u našoj novoj, lijepoj, velikoj, obnovljenoj novoj knjižnici. Tako je. Pa evo da, ove smo godine mi izabrani kao, znači, mislim, jel, da budemo domaćini zapravo te mjeseca knjige, znači Hrvatske knjige. Bila nam je i gošća, naravno, ministrica Nina Obuljen, koja je ujedno i otvorila zapravo taj, znači, mjesec. Nekako sve započinje time, jel da? Sve naše knjižnice na području cijele, znači Hrvatske, sudjeluju u tome zajedničkom projektu gdje oni kroz nekih mjesec dana do, znači, 15.11. imaju svakodnevne programe, znači radionice i slično, odnosno gdje se zapravo potiče ta knjiga, to znači učenje, to zapravo prenošenje znanja sa osobe na osobu i zapravo neko druženje i zabava u toj samoj, znači, knjižnici. Evo, moramo reći da kako smo otvorili ovu našu novu, znači, knjižnicu, jednostavno imamo jako puno događanja, svi nekako težimo tome da sve što se događa da se dogodi tamo, jer sve ono što je novo svima je zanimljivo, a evo, stvarno mogu reći da čujemo jako pozitivne komentare što se tiče same ponude, znači, knjižnice, jer kako mi to volimo reći, naša, znači, knjižnica nije ustanova u kojoj će se doći uzeti knjigu za lektiru ili za čitanje i izaći van. Dnevni boravak. Tako je. To je jednostavno, ili kako su oni sada stavili novi slogan, Tvoj novi dom, gdje je evo, svako od nas ima kutak za sebe. Bilo to dijete, bilo to, znači, mladi, stariji, umirovljenici. Jednostavno svatko može naći nešto za sebe i jednostavno tamo se družiti, upoznati nove ljude. Evo, baš sam danas saznala da će biti sada i za umirovljenike mogućnost igranja šaha.
i drugih igara. Tako da, za svakoga nekako, ponešto. Za svakoga ponešto, jednostavno. To je ono čemu smo težili zapravo kada smo išli ka izgradnji nove knjižnice. Kada govorimo o knjižnici, dakle, to je i možemo slobodno reći i sjecište gradske kulture, brojne, velika je mogućnost, dakle, i izložbi i održavanja koncerata. Neki su već bili, Joko Niši, izložba Dražen Bota za vrijeme Vinkovačkih jeseni, koja je nekako otvorila cijeli taj njihov prostor gdje mogu se održavati izložbe. A tu dolazimo, dakle, i općenito do kulture. Nedavno je održana radionica na kojoj ste pozvali, dakle, sve one koji dakle, ulaze u proračun grada Vinkovaca, svi oni koji se mogu prijaviti za raspodjelu sredstava. Evo, kako je prošlo i o čemu se tu radi? Pa evo, mi zapravo iz godine u godinu, znači, naše udruge financiramo kroz javne potrebe u kulturi. Prošle godine je stupio zapravo zakon na snagu koji nam je rekao da moramo ići sa natječajem krajem, znači, 9. mjeseca, što smo mi i napravili. I evo, nekako smo dali sebi zapravo više vremena, odnosno udrugama, kako bi, znači, natječaj otvoren 3 mjeseca, kako bi imali više vremena da zapravo mi s njima iskomuniciramo njihove potrebe, želje i da zajednički napravi to, da zapravo napravimo prijavu tu gdje će biti njima nekako po volji, a opet nama što se tiče organizacije i bodovanje i svega kako to je ide, mislim, naravno dalje, da nam zapravo svima bude lakše. Pa evo, imali smo tu, znači, radionicu prošli tjedan u četvrtak i evo, jako dobar feedback je bio od ljudi. Nekako, ja volim reći te naše udruge, svi smo nekako već postali, mislim, domaći, svi se znamo međusobno. Jedna velika obitelj. Da. Tako je, da. I jako je bio veliki odaziv, puna, znači, gradska, jel da, mislim, vijećnica, gdje su ljudi zapravo pitali sve ono što im nije jasno. Mi smo ih uputili u neke nove procedure gdje mi njima izlazimo u susret, naravno. I evo, nekako smo se zajednički složili da zapravo su te, mi smo to tako nazvali, radionica, ali ja to volim reći, to je više nekako zajedničko druženje gdje smo zajedno prokomentirali neke stvari gdje možda nekome je na odmoć, nekome je pomoć, ali zapravo, jel svatka od njih, svatka od tih udruga se susreće sa nekom vrstom, znači, problema i zapravo pomoć jedna drugih je jako dobro došla. I evo, mi smo to iskoristili zapravo i evo smo rekli da, mislim, jel da svakako stojimo na, znači, raspolaganju ko što je bilo i do sada. I evo da zapravo te radionice su jako dobre i da ćemo ih, mislim, naravno raditi što više. Dakle, dobro je čuti da će biti radionice. Evo, kada govorimo o izdvajanju za kulturu na području grada Vinkovaca, naravno, za kulturu je uvijek tako kako jest. Kako ste vi zadovoljni što se tiče izdvajanja sredstava za kulturu? Pa, ja volim to nekako reći da naša kultura je ono na čem počiva društvo grada. Mi sami, znači, imamo povijest od 8300 godina povijesti grada. Jednostavno moramo njegovati tu našu kulturu, povijest, tradiciju i baštinu i težimo tome svake godine prilikom, znači, sastavljanja zapravo proračuna da iz godine u godinu izdvajamo sve više zapravo za kulturu. Otprilike smo sada na nekih 5,5 milijuna kuna. Ja još sam u nekako u tim, jel da, kunama. Kunama, da. Euri su mnogi od nas, strani, da. Mislim da je svima nekako lakše kada smo još tu sve to znamo. Tako da od tih 5,5 milijuna kuna je negdje 1,1 znači milijun koji podijelimo udrugama u kulturi i tehničkoj kulturi. Kažem, iz godine u godinu dižemo, znači, sredstva, jer ne možemo jednostavno sve isfinancirati, ali evo, nastojimo da to stvarno da pokrijemo svaki segment zapravo društva. Da li je to folklor, da li je to sportsko, rekreativno, znači da zapravo svatko se može pronaći u tome.
Koji su neki uvjeti, koje su neke preporuke možda nekim budućim udrugama koje će se organizirati, koje žele djelovati na području grada Vinkovaca, kojim putem krenuti? Evo, često ovako i u razgovoru znamo spomenuti da bi bilo dobro da udruge što više komuniciraju, da međusobno možda i ulaze u neke zajedničke projekte, naravno sve u suradnji s gradom i sa ostalim institucijama. Ja vjerujem da oni to i čine, ali evo, možda preporuke za neke nove udruge koje će se osnovati, neki koji su možda tek na početku. Pa je, vidite, prije svega ljudi se skupe u udruge zbog nekog zajedničkog hobija, ljubavi, znači prema nečemu. Jednostavno, tko voli, nek izvoli, jel da? Najlakše je osnovati udrugu, ali svakako da treba voditi računa i naravno zakonske obaveze udruge, kao što su podnošenje izvješća, znači financiranje zakonu, jel da, i pravilnicima kako to ide. A evo, mi smo zapravo sad, kako smo imali ove tribine zajedno za bolje sutra, upravo smo otkrili jednu novu udrugu, Konjički klub, Medena, koji je sa Nove Brane. I evo, cure su mlade, cure su spremne raditi, žele učiti. I evo, naravno, zašto ne bi došle, zašto se ne bi javile, na natječaj, ako mogu dobiti neka sredstva za svoje aktivnosti, događaje. Da pa će. Evo, dakle, ja se nadam da smo malo ovako pojasnili o čemu se tu radi našim gledateljima. Mi ćemo naravno i dalje pratiti naše udruge koje su dio naše lokalne zajednice i nekako i nositelj cijelog društva. Okay. Uvijek su u svim mogućim manifestacijama. Uvijek su aktivne. I hvala im na tome. Naravno, hvala i tebi na razgovoru i želim ti ugodan ostatak dana i naravno dođi mi opet u dnevni divan. Hoću. A mi, poštovani gledatelji, nastavljamo dalje. U samom središtu Vukovara obilježen je Svjetski dan hospicija i palijativne skrbi. Dan posvećen podizanju svijesti o potrebama bolesnika koji se suočavaju s teškim i neizlječivim bolestima. Priču iz grada na Dunavu donosi naša televizijska ekipa. Svake godine starenjem stanovništva broj teških kroničnih bolesnika raste, dok se istodobno smanjuje broj članova obitelji koji su dostupni za pružanje podrške oboljelima. U takvom kontekstu standardi palijativne skrbi u Republici Hrvatskoj kontinuirano rastu, prepoznajući nužnost kontinuirane edukacije kako bi se bolesnicima osigurala najbolja moguća kvaliteta života. Palijativnu zdravstvenu skrb najčešće trebaju onkološki bolesnici kada više aktivno liječenje ne pomaže, ali naravno postoje tu i drugi bolesnici koji imaju određene dijagnoze pa dođe do pogoršanja bolesti, kao što je bolest demencija, kao što je bolest multipla skleroza, kao što je problemi kod moždanog inzulta, kao problemi kod bolesti nakon infarkta. Stoga koordinirana palijativna skrb nesumnjivo stvara povoljne uvjete za uspješne intervencije u zadovoljenju potreba bolesnika i njihovih obitelji. U ovoj vrijednoj inicijativi medicinske sestre igraju ključnu ulogu kao dio multidisciplinarnog tima odgovornog za planiranje, provedbu i evaluaciju procesa zdravstvene njege. Cijela filozofija temelji se zapravo na tome da zadovoljimo sve psihičke, socijalne, duhovne i fizičke potrebe naših pacijenata. Tu smo za njih u svako doba dana, vikendom, blagdanima, pružamo im podršku, savjetujemo ih i naravno radimo sve što je potrebno kako bi njima bilo ugodnije. Humanitarna udruga Branitelj pomaže branitelju također je igrala ključnu ulogu na ovom događaju. Njihova prisutnost naglašava solidarnost i podršku braniteljima, te podsjetila na važnost osiguravanja odgovarajuće palijativne skrbi za sve građane, uključujući i one koji su služili svoj domovini. Potreba je jako velika. Ima i braniteljima to jako puno znači, jer ipak lakše je branitelju pričati sa braniteljem nego sa bilo kojim zdravstvenim djelatnikom ili s članom obitelji. Nama se puno lakše otvore i tih njihovih razgovora mi prenosimo podatke i zdravstvenim timovima koji im pružaju adekvatniju pomoć. Pročelnik Paloš svojim prisustvom poslao je snažnu poruku o tome koliko ova tema bitna za lokalnu vlast i zajednicu. Njegova podrška simbolizirala je predanost grada Vukovara u pružanju podrške onima koji se suočavaju s teškim i neizlječivim bolestima. Mogu reći da se grad Vukovar uključio i u današnje obilježavanje Svjetskog dana hospicije palijativne skrbi na način da je nedavno postavljen pano na ulaz u
grad Vukovar sa QR kodom gdje će svi građani kojima su bitne informacije o palijativnoj skrbi skeniranjem QR koda moći dobiti pravovremeno te i sveobuhvatne informacije. Također i naš Vukovarski vodotoranj će danas u znak podrške palijativnom timu i svim korisnicima svjetlati u ružičastoj boji. Svjetski dan hospicija i palijativne skrbi u Vukovaru nije bio samo događaj na kojem su se dijelile informacije, već i prilika za zajednicu da se okupi, podrži jedne druge i pokažu da su empatija i briga temeljne vrijednosti koje nas čine humanim. Ovaj dan je podsjetnik na važnost pružanja dostojanstvene skrbi svima koji se suočavaju s teškim bolestima i krajevima života. Poštovani gledatelji, tako je to bilo u gradu na Dunavu gdje je sve pratilo oko naše kamere, a mi se vraćamo u naš studio i predstavljamo jednu novu mladu glazbenu nadu. S nama je Luka Katić, on je glazbenik. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, dakle, malo ćemo vas predstaviti našim gledateljima. Sada smo malo razgovarali, evo, dok je trajao prilog. Dakle, hrabro je u ovim vremenima početi se baviti s glazbom i to s glazbom onako iz gušta, iz ljubavi. Kako biste opisali svoju glazbu? Pa, za mene to je klasični pop rock sa prizvukom arta. I apsolutno se slažem, hrabro je u ovim prostorima odlučiti se baviti sa takvim žanrom, ali ono, to je nešto što me okupira svaku minutu moga dana, mog života, i to je nešto što jednostavno ne bi si oprostio da nisam probao. Tako da ja sam sretan što sam uopće u mogućnosti jednostavno krenuti u takav projekt i ono, nadam se da će se to i prepoznati. Evo. Kako ste se odlučili krenuti u taj projekt? Dakle, ovaj sada je izašao novi singl koji će naša publika, naši gledatelji imati prilike i čuti. Zove se Za tebe, no prije toga izašao je i singl Žena. A sve to uvod u snimanje, dakle, cijelog albuma od 10 pjesama. Prilično hrabro i prilično onako samouvjereno, što je i dobro za ovakav način bavljenja glazbom. Pa dobro, ja imam 29 godina, a počeo sam pisati autorske pjesme sa 21. Sve ove pjesme koje će izaći u novom albumu su napisane do moje 25. godine. Tako da to se u meni kuha dugo vremena i da se nisam odlučio, vjerojatno ne bi ostao normalan. Tako da to je moralo izaći van, moralo se staviti u nekakav zapis. I ja sam to odlučio da to bude kroz oblik albuma i evo, to radim u suradnji sa prijateljima, mogu reći, iz Vinkovaca. To su mladi dečki iz Tvornice zvuka. Oni imaju svoj vlastiti studio, stvarno su dečki odlični. Oni rade aranžman, a ja sam autor glazbe i teksta. Dakle, Tvornica zvuka, aranžman, vi radite tekst i glazbu. Kada govorimo o tekstovima, gdje crpite inspiraciju i što je to ono što danas publici treba? Kako se približiti publici? Radite li tu kompromis ili jednostavno slijedite svoje srce, svoje ono što ste zamislili? Pa inspiracija je doslovno u svakodnevnom životu. Jedan prolazak ulicom grada ili sela, ja sam inače iz Ivankova, ponosan stanovnik Ivankova, pored. Razmišljam o životu, što se događa oko mene, što me muči, i jednostavno mi riječi dolaze i pišem. I naravno, ja tu pišem sve i svašta, pa pola toga bacim. Ima tu... Da ne misli neko da sam Bogom dan, za sebe to ne mislim. Samo kritični ste. Daleko, jako, jako, do srži. A kako približiti? Kompromise inače ne radim, zato što jednostavno ono što je izašlo, smatram da je to najvrijednije. Autentičnost. Sve ostalo što diram, jednostavno to više nije to. Tako da, evo,
sa iskrenošću pokušavam to prenijeti što pijamo u pjesmama. Je li teško doći do publike i na koji način, evo, u današnje vrijeme, koliko su dostupne dakle, glazbenicima koji nisu možda toliko etablirani na našoj glazbenoj sceni, doći do medijskog prostora, općenito do prostora gdje mogu pokazati svoju glazbu, svoj talent, dovoljno i dugo i vidljivo da na neki način ostanu zapaženi? Pa ja vjerujem da je prvo i osnovno pitanje žanra, ali svakome tko se odluči za ovo, definitivno su počeci teški. Jednostavno, teško se na ovako malom tržištu etablirati, probiti, naći nekakvu poziciju, ali mislim da isto tako da je potrebno biti dovoljno uporan, odnosno da jednostavno okolina i ljudi koji su relevantni za ovaj, pa ja bih rekao i posao, sve ono što se iza toga događa, da bi ti uopće bio održiv u stvaranju, da bi prepoznali, moraš imati konstantu. Znači, jednostavno moraš pokazati da imaš materijala, da nije to samo jedna pjesma, da želiš snimati, da si radnik i mislim da svatko onda može naći nekako mjesto pod suncem. I ovisi šta tko traži, koji su mu prioriteti. Jel? Evo, nama vrijeme brzo curi. Dobio mali znak da smo došli evo i do kraja današnje emisije. Hvala vam lijepa što ste bili moj današnji gost. Pratit ćemo naravno i dalje. Doći ćemo i na promociju i pjesama i albuma. Dakle, lijepo je znati da postoje kreativni ljudi u našoj okolini. Hvala vam još jednom na razgovoru. Hvala vama na pozivu. A mi, poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Preostaje nam još najaviti, dakle, hit za tebe, našeg gosta. Zapamtite ovo ime, Luka Katić iz Ivankova. Nadamo se novim hitovima i uživajte u pjesmi za tebe. A mi se vidimo sutra. Lijep pozdrav. Čovjek bez mjere začini tvoj dan. Ponizno čekam na upute, na lopate manire, koje skrivam pod noktima. Spreman uzburkat jezera, ako ti je dosadno. Buditi nema niz dubina, izazat šumske zvijeri iz mračnih grmova. Pristajem bitvi, žrtva predstave, nositelj intrige, sjač nemira, za pažnju tvojih sjednica. Evo svjetlin ko vatromet i nestajem u partu. Vjeruj mi, spreman sam razgraditi ponos, rastopiti kičmu, jer za tebe, baby, samo do tebe krepe. Na ovom dnu nema mjesta propadanju, jer za tebe, baby, samo zbog tebe krepe. U ovom snu nema mjesta odustajanju. Pristajem biti dio postave, onaj koji viri za zavjesa, za milost tvojih sjenica. Evo letim gdje pogledaš i nestajem na zapovjed. Vjeruj mi, spreman sam oskvrnuti obraz i živjet bez časti, jer za tebe, baby, samo do tebe krepe. Baby, samo zbog tebe krepe. U ovom snu nema mjesta odustajanju.
тебе, бейби, саму до тебе гребе на увону. Нема міста пропаданню, саму за тебе, бейби, саму збок тебе гребе. Тебе, бейби, саму збок тебе гребе.